Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Hrvatska se danas oprostila od istinskog hrvatskog velikana, od prvaka hrvatskog glumišta, od dragovoljca Domovinskog rata, od velikog čovjeka, Božidara Alića. O njemu ćemo večeras razgovarati sa jednim od najuglednijih hrvatskih književnika, u jednom filmskim i televizijskim scenaristom, dugogodišnjim ravnateljom kazališta Trešnja, bivšim predsjednikom Hrvatskog kulturnog vijeća, Tuđmanovim ministrom informiranja i ravnateljem Hrvatske radiotelevizije kada je ta televizija dobila po prvi puta to ime, Hrvojem Hitrecom. Gospodine Hitrec, dobar vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobar večer, hvala na pozivu. Nažalost, jedino su kamere Bujice danas bile na zagrebačkom krematoriju gdje su se tisuće ljudi oprostili od Božidara Alića. Meni je zbog toga žao. Smatram da je tamo trebala biti i Hrvatska radiotelevizija, međutim, njima na dušu. Slijedi naš uvodni prilog koji posvećujemo našem prijatelju, gostu Bujice, glumcu, Hrvatu, branitelju, Božidaru Aliću. Thank you.
Hrvatski vitez Božidar Alić s nama je. U ime redakcije Bujice, Z1 televizije i svih televizija koje prenose našu emisiju, dragoj supruzi Sandi i malom Ratimiru Mariji, iskazujemo najiskrenije izraze sućuti. Kada sam čuo da je naš Božo otišao, napisao sam Matoševe riječi koji na svom Facebooku, koje zapravo dosta toga govore. Čemu iskren razum koji zdravo sudi, čemu poled duše i srce koje sniva, čemu žar, slobodu i pravdu kada žudi, usred kukavica, čemu krepost diva. Gospodine Hitres, i vi ste danas bili na zagrebačkom krematoriju, glupo je pitati na taj način, ali šta ću? Kako ste vi to sve skupa doživjeli, vidjeli? Pa, bilo je tužno, naravno, mislim, posebno zbog toga što je otišao Alić prerano i tako iznenada. Tako da ni mnogi od nas nisu uopće znali što se događao, nego su dobili tu vijest preko medija, praktički, mislim. Ali je ispraćaj je bio dostojan, dostojanstven. To je bio jedan kršćanski, katolički ispraćaj i vojnički. I vojnički. Tako da je bilo obuhvaćeno sve zajedno, a u krematoriju je bilo vrlo mnogo stvarno glumaca, glumica njegovih kolega, posebno iz te generacije, njegove iz naraštaja, koji je dao vrlo, vrlo velike osobe, od kojih su neke, nažalost, već isto tako pokojne. Ja mislim da je ono što je i rečeno tamo bilo na mjestu i bilo je i uzvišeno rečeno, čak mislim na govor Slobodana Prosperova Novaka. On je jedini govorio i govorio je sjajno, baš ono kako je trebalo. I to su svi zapazili, svi su bili vrlo sretni da je na taj način jedan govornik da se oprostio od Božidara Alića na način koji je trebalo reći sve o Boži Aliću, za razliku od raznih pakosnih komentara koji su se čak i u trenutku Alićeve smrti mogli pročitati na nekakvim portalima ili slično. S obzirom da ste sad spomenuli gospodina Prosperova Novaka koji je držao oprošteno slovo, mi ćemo u emisiji napraviti jednu iznimku, dat ćemo, jer Bože je to zaslužio i on to sad gleda s neba, apsolutni prostor Slobodanu Prosperovu Novaku, tim više što, nažalost, kamera Hrvatske radio televizije tamo nije bilo i vijesti o tome vjerojatno nije bilo. Ja nisam gledao danas dnevnike drugih televizija. Otprilike pretpostavljam da pričam o migrantima i koronavirusu. Da je umro netko drugi, da je umro neko drugi s ljevice, o mrtvima sve najbolje i njima treba iskazivati počast, ali vjerujem da bi to trajalo tjednima. Tjednima bi trajalo opraštanje, a ovdje niti 2 sekunde. Zato ćemo sada, bez ikakvog komentara, poslušati što je o Boži Aliću danas rekao Slobodan Prosperov Novak. Režija, molim vas, to je 4. prilog, ali kako je gospodin Hitrec to i sam sada najavio, prvo ćemo objaviti to. Dragi prijatelji, tvojem putovanju po zemlji došao je kraj. Ostavio si trag duboko, trag koji nikad nitko neće moći zatrati. Zato ti iskazujem hvalu i tu upravo sada, u lijesu, kad je živ, nisi mogao imati od nezahvalne domovine koju si volio svojom bezgraničnom ljubavom. Misteri tvoga života ulazi u misteri smrti.
jer jedina smrt može životu dati smisao. Oproštaj i zato namijenjeni su samo onima koji vole svojim očima. Ti si volio srcem i dušom i za takve ne postoji nastavak. Živio je Božidar Alić dostojan život, život težak i nepredvidiv i bio nam je uzor. Nemojmo zato sada tugovati kao da je njegovom smrću nešto izgubljeno ili kao da je od nas otišao. Ova domovina za koju je živio i za koju je primio patnju neće ga predati zaboravu, jer ne može nitko prekinuti dostojanstven život. Za života na sceni stvarao je ono što je lijepo, jer on je ljepotu bezgranično volio. Posebno se trudio da oko sebe isijava dobrotu, jer on je za tu dobrotu se borio. Nitko nikada ne može prekinuti nit jednog dostojanstvenog života, jer kad je tijelo slabo i kad posustane, kad ono nestane, onda ostane duh. Nad ovim odrom ta je spoznaja utješna. Kad god budemo primali duh, kad god ga budemo dosegli, živjet će u nama Božidar. Pred nama je vrijeme u kojem ćemo življavati njegov duh, jednako kao što je on življavao u sebi duhove onih hrvatskih ljudi, svih onih koji su opjevali pogaženi i poniženi svoj dom. To što smo se u ovom broju okupili na ovom mjestu i ovom teškom trenutku, meni još više svjedoči da je Božidar bio izniman čovjek i umjetnik. Jer samo onima koji se nisu ogriješili u ljudskost, ljudi odgovaraju spremno i s ljubavom. Težak je danas naša domovina doživjela gubitak. Najteži gubitak doživjela je obitelj Božidara. Ali s pravim čovjekom, čovjekom punine i ljudske potpunosti, nema za zajednicu gubitka. To je zbog toga jer duhovni ljudi ne odlaze, oni ostaju u svakom od nas i mi ih dijelimo u ostatku svoga života kao pričesni krug. Ovaj čovjek volio je hrvatsku domovinu golemom ljubavom. Volio je svoju Hrvatsku neizmjernom ljubavom. Božidar je našoj domovini htio da ima lice lijepo, da sjaji lice pravednim, da ima lice dobro, lice koje se u svakom trenutku može svima pokazati s ponosom. Bilo ih je koji su mu u svojoj niskosti prigovarali da želi Hrvatsku mržnje. Izgovarali su laži, jer ona njihovu žalost nije poput njih želio Hrvatsku podlosti. Njegova maštana Hrvatska nije bila zemlja osvete. Božidar se borio za Hrvatsku koja će biti zemlja suvremena i civilizirana. Hrvatsku koja neće biti obješena na stup srama, suha kao prut. Jer on je uvijek nosio pred očima onu domovinu hrvatskog pjesnika koja ima lice kao njegova majka, a oči kao voljena dama. Živjeli su u njemu glasovi hrvatskih pjesnika, ali i hrvatskih mrtvih branitelja. A svakodnevnu je poruku domovini osjećao kada je njemu osobno upućena. U Božidaru živjeli su slike mrtvih pjesnika, zato je progovarao iz dubine domovinske patnje. On je nosio barjak historijskih nepravdi i poniženja kao svoju najosobniju bolu. Oni koji su mu zapriječili da kao jedan od najvećih hrvatskih glumaca izgovara klasične tekstove na središnjim hrvatskim pozornicama, otjerali su ga na trgove da ondje recitira najljepše hrvatske stihove, najljepljom emocijom. Otjerali su ga kako bi mu u buci i bijesu pokušali oduzeti velebni talent i pjesnički glas. U ime te naše zemlje mi mu se ovdje zahvaljujemo za čitav njegov život, a onda posebno za njegovo djelo na sceni i na filmu. Božidar Alić bio akter najboljeg hrvatskog kazališta, jer ondje gdje je bio on, ondje je kazalište slavilo svoje velike trenutke. Nikad ne nastaje veliki teatar ondje gdje je život pun, ondje gdje su svi zadovoljni. Pravi se teatar rađa ondje gdje su rane otvorene, ondje gdje su praznine, gdje su bolovi. Samo u takvim okolnostima postoji potreba da se sluša drugi i da se izvlače crne riječi iz vlastite dubine. Teatar je Božidar bio čini ljubav, bio mu je sveta pričest i sveti ritual, tako je govorio. Tako je on svakom svojom ulogom dokazivao da je teatar božanski anakronizam. U životu, a i u teatru, nikada nije primio glavu i nije odšutio nepravda. U njemu su živjeli glasovi poniženi koji su se uzdigli. Svjedočio je da oni koji šute i pogibaju, prigibaju glavu, umiru svaki put kad to učine. Da samo onaj čovjek koji javno govori i
koji ide uzdignute glave, umire samo tam put. Zato ostanimo s njim, sjećajte ga se. Kad god nešto dobro učinimo, bit će to sjećanje na njega. Kad god nešto lijepo doživimo, bit će to njegov kraj. Kad god pomislim na domovinu, sjetim se naših mrtvih. Pjesnik jednom rekao, kakvi su mrtvi, takva je i domovina. Ne zaboravimo tu pouku nikad. Kolona naših mrtvih bit će naša pratilja dok god budemo željni živjeli. To je posebno važno jer ima među nama oni koji se trude da nas u budućnosti stide naši potomci. Božidar nam je pomogao da ih onemogući. Ja osjećam, dok govorim, tugu u ovoj dvorani. Vidim je, nekako čujem u tišini. Teatar kojemu je Božidar posvetio život imao je i ima golemu javnu funkciju. On je mjesto na kojem se dokidaju niskosti, gdje se dokida strah življenja, gdje se rastjeruje strah od nepoznatog, od drugog. Posljednji put na sceni nastupio je u studenom 2018. govoreći posmrtni monolog generala Praljka. Pred njim bila je ista urna, urna u kojoj će se za koji tren usuti njegov pepeo. Na posve neobičan, ali Božidar u svojstven način, eto i tada povezale su se sudbine i smrti, teatar i život, domovina i budućnost. Izgovorio je tada svoje posljednje kazalište riječi i dopustite mi da s njima završim. Ljubim slobodu i slutim glas domovine. Čujem je kako se javlja iz vječnosti. Čujem glasove doma je i glasove mojih mrtvih. O, kako je lijep, slatki san slobode. Evo me tu sam i od sada imajte me na duši i nosite me na plećima. Bićete teži za jedan nepostojeći duboki grob i bit ćete lakši za jedan titraj budućnosti. Jer novo vrijeme dolazi, to vam ja objavljujem. Novo vrijeme u kojem će svatko ponijeti svoj križ za domovinu. Predaje vam ovu nevidljivu zastavu naše domovine. Ratujte u miru i svjetlost vječna svijetlila vama i potomcima vašim. Hrvatska je vječna, a mi smo prolazni. Neka mu je vječna slava. Nakon ovih riječi gospodina Prosperova Novaka zaista teško je bilo što dodati, ali ipak, gospodine Hitrec, kada je na početku oproštenog slova izgovorio riječi nezahvalna domovina, odmah sam se sjetio političara. Ovoga puta mislim prvenstveno na ove na vlasti. Nijedan ministar, nitko iz hrvatske vlade nije bio na posljednjem ispraćaju Božidara Alića. Nitko iz te sadašnje aktualne političke nomenklature nije bio tamo. Nisam vidio čak ni Pupovca. Ni Pupovca. No dobro, možda će doći svi na komemoraciju, bit će komemoracija u Hrvatskom narodnom kazalištu, pa možda onda tamo dođu, pa će im biti bolje. Praktički, gospodin Hitrec hoće reći da sutra imaju pravo na popravni, uključujući Hrvatsku radioteleviziju. Evo, apeliram ovim putem, sutra je u Hrvatskom narodnom kazalištu komemoracija u 14 sati za Božidara Alića. Organiziraju je njegovi kolege glumci. Pa dajte, ako gledate Bujicu ili ako netko tko gleda, nazivajte cijelo jutro na Prisavlje, na Hrvatsku televiziju i lijepo ih, molim vas, dragi gledatelji, zamolite da pošalju kamere na komemoraciju za Božidara Alića. A možda se neko iz vlade isto sjeti, barem, eto, bilo bi red da dođe ministrica kulture, kakva takva. Dobro, u korist HTV-a treba reći da su oni ipak dali, jeli, ovaj film Jakova Sedlara, Agonija, u kojem je Božidar Alić zbilja maestralno odigrao ulogu Lembaha. Naime, Lembah počini samoubojstvo negdje nakon 30. 35. minute filma, odnosno drame.
ali tih 35-40 minuta spadaju doista u antologiju hrvatske drame i hrvatskoga filma. To kako je Božidar Alić odigrao tu ulogu vrlo poznatu koju su već prije njega igrali, naravno, isto tako značajni glumci. On je nadmašio sve što sam ja vidio u životu u hrvatskom glumištu. Ono što je također zanimljivo, kad već spominjete u Agoniji, producent je Stjepan Tuđman, vidjeli smo ga danas na posljednjem ispraćaju. Kako to da je taj film stavljen na treći program Hrvatske radiotelevizije? Zar Božo Alić, pa i sam taj film, pa i, mislim, zar to nije zaslužilo prvi program? Kada odu neki drugi, već sam rekao to danas, čini mi se, onda je to na prvom programu. Alić, iako je po svemu prvi, dobije treći program. Ja mislim da postoji neki popis za koje mi ne znamo, mislim, nevidljivi popis, mislim, nekih koji su počudni, koji nisu počudni, mislim, ali ako su u svojoj struci, u svojoj branši veliki, onda im ipak treba dati barem mjesto, prostor na trećem programu. Kad već govorimo o tom HTV-u, malo ćemo sad skrenuti s teme, ali moram vas pitati, gospodine Hitrec. Imate sjajan projekt, Kolarovi se zove projekt, riječ je o dramskoj seriji od 25 epizoda. Ne moram sad spominjati Smogovca, ali ovo je puno ozbiljnije u smislu sadržaja. Riječ je o jednom presjeku nečega što se događalo u Hrvatskoj kroz jednu obitelj u cijelom 20. stoljeću. Kome je u interesu da taj scenarij stoji u ladici i da nešto što je već praktički prihvaćeno ne bude snimljeno? A ne samo da je prihvaćeno, svojedobno čak i već su tražili lokacije, dakle već je bilo na neki način uvodno realizirano da bude onako kako bi to sve trebalo biti. Ali onda je očito proradio ili neki telefon, mislim, ili je odigrana neka dijagonala kao što se kod nas radi. Mislim, projekt je zaustavljen i do dana današnjeg nije realiziran. Zbog čega nešto što je hrvatsko, što je autentično, što prikazuje hrvatsku istinu, očito je problem bio u scenariju, ne može doći na naše male ekrane, zapravo ne može doći na Prisavlje. S druge strane, gledam Srbiju, gledam RTS, tamo se slavi Draža Mihajlović ili Mihajlović, kako već kažu. Tamo je potpuno provedena lustracija. I na tome Aleksandru Vučiću, što se njegovog naroda tiče, svaka čast. Mi u Hrvatskoj, nažalost, kao da smo još uvijek dio nečega što se zvalo Televizija Zagreb i Jugoslavenska radiotelevizija. Ne, pa čak i na toj televiziji Zagreb bilo dobrih stvari u dramskom programu. Recimo, neki klasici hrvatski su snimane i tako, što sada ne vidim isto da se radi. A moj projekt, mislim, nije u tom smislu uopće toliko šarf ili politički da bi to mogao biti razlog. Ja mislim da je više moje ime i prezime razlog. Dakle, tu se radi o romanu Kolarovi i o scenariju onda. Radi se o jednoj zagrebačkoj obitelji i njeznoj sudbini od smrti Stjepana Radića do kraja Oluje negdje. A ta obitelj je jedna građanska obitelj. Dakle, ona nije ni partizanska, ni ustaška, ni ovakva, ni onakva, nego je jedna obitelj kroz koju se onda prelamaju svi ti povijesni događaji, naravno, i kroz njezine predstavnike koji bivaju uvučeni u povijesna zbivanja. Dobro, ali partizanska obitelji nisu bile građanske. Oni su došli iz šume, oni su potjerali građanstvo iz glavnog grada Zagreba. I onda su se počeli predstavljati kao građani, a mi ostali smo postali primitivni ognjištari, valjda, ili tako. Ekstremna desnica. Tako je, ekstremna desnica. Da. Sada ćemo vidjeti jedan omaž, dragi gledatelji, koji je pripremio gospodin Jakov Sedlar. Vidjet ćete scenu iz filma koji će prikazati Z1 televizija, on je na engleskom. Inače, riječ je o filmu Jeruzalemski sindrom,
gdje je Božo Alić glumio sa Martinom Šinom i cijelim nizom drugih poznatih glumaca. Za to smo dobili prava, to ćemo emitirati jedan dan. Vidjet ćete jedan dio iz Četveroreda. Unaprijed se ispričavam, Božo je u Četverorodu bio partizan, ali sjajno je odigrao ulogu, tako da mi nemojte zamjeriti na tim scenama, ali to je pripremio Jakov Sedlar. Časnije podnositi u duši udarce i strelice hirovite sudbine ili uzeti oružje protiv mora i jada, skončati ih, umrijeti, usnuti, ništa više. I usnu reći s Bogom polu i tisućama udaraca što baštini htjelo. Da, to je kraj da svim ga srcem poželiš. Umrijeti. Usnuti. Možda sanjati. Da. Pa što nas ustavlja? Za večere si gotovo, prijatelj. I to je razlog. Čuješ? Dugovječnosti naših zemnih nevolja. Ajde, idem. Tvoje vrijeme je prošlo. Dođi. Jer... Hodi. My name is Božidar. In my language, my name is the gift of God. Slušaj ti mene sada, bando Hrvatska. Ovaj deo puta ja ću da te vodim. Niste mi ni prvi, ali mi niste ni posljedni. Nemoj ko da pokuša da mi beži. Daj će da pokuša samo jedare. E, vidite li vi onaj orus tamo na vrhu ođaka? Sad ću da ga proburazim. Ovo znaju svi moji drugari. Jeste li razumeli? Ajde, teraj bandu, pičku lepe matere, teraju! Je li njegovo vrijeme prošlo, kao što smo čuli, u jeruzalemskom sindromu? A ne može proći vrijeme. Ima nešto ipak u teatru što je zagonetno i što nije dobro. A to je da se predstave ne snimaju. Ono što sam ja uvijek zastupao, naravno ne odmah, predstava se mora izigrati da bi se i zaradio novac. Ali u nekom trenutku kad se vidi da je došlo do kraja, da više nema publike, onda bi vrhunske predstave trebalo snimiti sa 3-4 kamere, tako da to ostane za, ne samo za neki kazališni arhiv, nego da ostane za vječnost. A zato se vraćam na Sedlara i ovo što je on napravio sa Agonijom, mislim, to je upravo on učinio. Inače, od predstave ostane vam programska knjižica, ostane nekakav, recimo, neke fotografije i tako. Tako da mi zapravo možemo samo usmenom predajom onda govoriti o tome što se to zbilja događalo u hrvatskom glumištu, a događalo se puno toga.
i to dobrih i loših stvari. Kad govorimo o dobrim stvarima koje su se događale, čuli smo u oproštenom slovu Slobodana Prosperova Novaka, on je spomenuo Praljka i Alića koji je to izveo. Međutim, ono o čemu ćete nam vi nešto više reći, zapravo hrvatski vitez Slobodan Praljak režirao je Paklenu naranđu koju je glumio Božo Alić. Da. Prije toga je zapravo bio Gordogan, Habunek po Ivšić, mislim Ivšićeva drama. Gordogan koja je bila izgleda na zubu i u vrijeme NDH i poslije u vrijeme komunizma. Jednostavno joj nisu davali na pozornicu. Tek tamo negdje krajem 70-ih praktički, mislim, jedno 10 godina nakon Hrvatskog proljeća je Gordogan ipak postavljen na scenu. I tu je Božidar Alić onda zabljesnuo, baš zabljesnuo. Ja nisam bio na premijeri, ali sam bio negdje na recimo 5. 6. reprizi, mislim, on je bio veličanstven. I onda se vidjelo da smo dobili genijalnog glumca koji će se još možda i razvijati kao što je i bilo. A da se nije potpuno razvio, mislim, u svim njegovim vrlinama glumačkim, zasluga je zapravo i ovih zadnjih 10-20 godina kada mu na neki način nisu dali glumiti. Među nama rečeno. A što se tiče Paklene naranđe, to je posebna priča. Dakle, tu su se spojila dva baš vulkanska temperamenta. Slobodan Praljak i Božidar Alić. Ja nisam jasno bio na probama ili negdje blizu. Mislim, kažu da su se i svađali ovako i onako. Ali to nije nikad važno. U teatru je uvijek tako. Ako nema svađa, ako nema dobrih svađa, mislim, onda ne ispadne ni premijera dobro. A ovaj put je to bilo toliko snažno, toliko drastično. Ja ne znam koliko su gledatelji upoznati sa Paklenom naranđom, možda preko filma vjerojatno više, ali kao drama u ITD-u to je funkcioniralo fenomenalno. I nije točno, bar ja nisam vidio da su tamo neki ljudi povraćali i da su imali nekakve čak primjedbe, pa da ih je Alić morao smirivati, prekidati predstavu, smirivati publiku. To je možda već legenda. Ali možda je bilo na premijeri tako, velim, ja nisam ni vidio to. Dubrovačke ljetne igre? Možda Koriolan. To je zanimljivo. Šekspir koji je neobično zanimljiv zato jer je to zapravo politički komad na neki način. Dakle, on je bio jedan rimski patricij, taj Koriolan, koji je bio toliko uvrijeđen jer i svojim položajem i u svojoj sredini tamo rimskoj, da se zapravo priključio neprijateljskoj vojsci. I pošao prema protiv svojih. Ima jedan zgodan neki intervju je bio, mislim, gdje je neko rekao, ma da, zapravo taj Koriolan, on nije pokvaren čovjek, on nije protiv nekog domoljublja. On je to sve učinio zato, baš zato jer je bio domoljub. On je bio zapravo nacionalist. Su vrlo zanimljive stvari. Da. Sami ste rekli da su Božu Alića, rekao je to Novak, ali i vi ste nešto slično sad rekli, otjerali su ga iz kazališta, otjerali su ga sa filmskog seta, otjerali su ga na trgove i on je dakle ono što više nije smio raditi u kazalištu, u serijama, na filmu, on je to morao izgovarati na trgovima, bio je aktivni sudionik mnogih prosvjeda, bio je u Savskoj,
Kad smo kod prosvjeda. Recimo, kada su osuđeni u Hagu Gotovina Markač. A onda smo napravili prosvjed na Trgu bana Jelačića. Kad je bila osuđujuća? Kad je bila na sramotna osuđujuća presuda. Bio je u organizaciji toga i govorio general Sačić i njegovi ljudi. Bio je ondašnji Hrast. Ja sam govorio, bila su dva biskupa, biskup Bogović i biskup Ivas. Dakle, u tom trenutku je trebalo doći na Trg bana Jelačića, a onaj tko je onda govorio stihove i dignuo jasno ovaj cijeli događaj, to je bio upravo Božidar Alić. Znam, bio sam tamo. Eto. Dakle, kad ste spomenuli prosvjede. Tada nisu bili, zanimljivo, pola ovih ili 90% su sad glumili u filmu General Antuna Vrdoljaka. Oni tada nisu bili tamo kada je Gotovina osuđen. Ne, ne, ali oni su se pojavili, možda su se pojavili onda kad je Gotovina oslobođen. Da, da, da. I kad trebalo uzeti honoran, dobro, neki nisu dobili, ne. Ali ovoga, Alić je bio, ali nije mogao onda doći u film, jel da? Vjerojatno, ne, mislim, tako ima ljudi koji u teškim trenucima, jel, dođu u prvi plan i sami od sebe i od svoje volje, svojom energijom, svojom ljubavi. A onda kad se to ostvari, mislim, takav jedan projekt, recimo tako, onda njih stave u drugi ili treći plan, jeli, a oni koji su u najtežim trenucima bili u trećem planu, oni su onda odmah u prvim redovima. Dajte mi, usporedite posljednji Ispraćaj dva velika glumca. Jedan je Božidar Alić i ovo je 2020. godina. A čuo sam, eto, od dobro upućenih da je Veliki Ispraćaj imao svojedobno i Dubravko Dujšin. Je, to je zanimljivo. Mislim da Igor Mrduljaš jako dobro to opisao u knjizi, baš posvećeno je Dubravko Dujšin. Dakle, Dubravko Dujšin je bio isto velikan hrvatskog glumišta. On je bio doduše lijevo, ono kao u vrijeme nezavisne države Hrvatske. On je bio simpatizer komunista, to je poznata stvar. A umro je neposredno zapravo nakon Drugog svjetskog rata. I onda mu je priređen stvarno veličanstven sprovod. To je bio zadnji sprovod uopće koji je išao ulicama Zagreba. Od HNK do Mirogoja. Dobro, bio je Tuđman. Naravno, mislim, ali govorimo o glumačkom svijetu, o umjetničkom svijetu. Tako, podsjetili smo se jasno i tako, ta usporedba vjerojatno stoji što se glumačke veličine tiče između Božidara Alića i Dubravka Dujšina. Ja Dujšina jasno nisam nikada vidio na sceni. Ali sam čuo ljude koji su ga gledali, koji su bili naprosto zaljubljeni u njega. Možda i Božo, ne možda, nego sigurno zaslužio puno bolje. Pa evo, mi skromno na ovoj maloj televiziji koliko možemo, emitirat ćemo i njegove filmove. A sad ćemo, dragi gledatelji, vidjeti zašto je bio nepodoban. Vidjet ćemo, bez cenzure, naravno, sjetit ćemo se jednog našeg starog priloga, Ređa, to je onaj pod brojem 5. Bez lustracije nema Kroacije. To je monodrama Bože Alića, koja je premjerno trebala biti izvedena u Zagrebačkoj koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski u prosincu 2016. godine. Međutim, zbog njezinog sadržaja, odjedanput su se tamo ustrtarili i nisu mu dali Lisinski, pa je onda Božo morao ići na Kaptol. Naravno, sve to pratila jedino Bujica. Spektakularnom monodramom bez lustracije nema Kroacije, bard hrvatskog glumišta, legendarni Božidar Alić, okrunuje svoju 40-godišnju karijeru. Onaj koji kaže okrenimo se u budućnosti, budite uvjereni da je taj zreo za lustraciju.
Nakon što su mu u zadnji tren otkazali Lisinski, Alić je predstavu prebacio na Kaptol gdje se okupilo više od 500 Hrvata. Iako su ulaznice bile skupe i iznosile čak 100 kuna, za monodramu jednog od ponajboljih hrvatskih glumaca tražila se karta više. Dor, koji se bavi mojim malodobnim sinom, protiv mojeg malodobnog sina koji pozdravlja za dom spremni. On pozdravlja jer ga ja, jer ga tata tako naučio. Jer je to stari hrvatski pozdrav. Stilski, besprijekorno, patriotski, iz srca i bez ikakve kalkulacije, Božidar Alić osvojio je svoju publiku iskrenošću i sjajnom izvedbom. Hrvatski jezik nam je ugrožen. Ugrožen nam je od ove bivše boljševičke vlasti, jer su uveli pravopis iz 1970 i neke, novosadski pravopis, tako da ako kažeš tačka ili točka, sve je točno. Alić je monodramom upozorio naciju na specijalni rat koji već godinama razne takozvane nevladine udruge vode protiv Hrvatske države. Bolševici, unučad jugofašista, jugočetnika, raspoređena lijepo u vladinim udrugama, a ne nevladinim kako se nazivaju. Posebnu porciju u monodrami Bez lustracije nema Kroacije dobili su radikalni ljevičari i prikriveni Jugoslaveni. Pusići, dežurni Puhovski, svake paštete iskače, razumije se, u astrofiziku, teologiju, politologiju, znanost i umjetnost. Žarko, Tvrtko Jakovina, Mate Kapović, koji je izrekao ono što je izrekao za Blajburg. Ne želim to na ovom svetom mjestu koje pripada Zagrebačkoj nadbiskupiji uopće izreći. Hrvoje Klasić, ma ko su te? Ko su te individue? Vrijeme je, krajnje je vrijeme da hrvatski povjesničari napišu, raspišu hrvatsku povijest kroz hrvatski pogled, da nam se više ne nameće ta jugoslavenština, ta boljševička laž. Govorio je i o Pupovcu, te ćirilici u Vukovaru. Ma koja je to hrvatska vlast? Koja je to hrvatska vlast koja dopušta četničkom klubu Milorada Pupovca sudjelovanje u vlasti? Koja smo mi zemlja? Milorad Pupovac, Stanimirović, Uzelac, manjine, ugroženost, manjinska prava. Ali vi, dokle? Pozdrav za dom spremni za Alića je neupitan, isto kao i povijesni hrvatski stijeg sa prvim početnim bijelim poljem. Mnogi su moji suborci predamnom izdahnuli uz lijepi, plemeniti, starinski pozdrav za dom spremni. Ali to se danas ne smije govoriti. Božidar Alić u više navrata prekidan je burnim aplauzima, a ovacije stotina okupljenih za priznatog hrvatskog umjetnika na kraju predstave trajali su nekoliko minuta. Ma, njihovo je vrijeme prošlo. Naše Hrvatsko tek dolazi. Dignimo glave! Unatoč tome što su ga htjeli izolirati, što su oni koji su mu trebali zapravo otvoriti sva vrata bježali od njega, Božo se nije dao i
uzvraćao je ovakvim optimizmom kakav smo vidjeli na kraju ovog priloga. Da, i to je potreban optimizam. Jer ovo sve što je nabrojeno, što smo čuli, to je sve točno. Dakle, mi smo još uvijek negdje u tamnici jugoslavenske historiografije i ne mičemo se praktički od tamo. Isto tako treba reći za Božidara Alića, jer postoje nekoliko njegovih lica i naličja. On za mene, kad sam razmišljao o njemu, on kao da je izašao iz nekog romana ruskog, klasičnog, 19. stoljeća, iz Dostojevskog ili Saltikova Ščedrina. Pa onda, ako se doda malo naših Đuka Begović, recimo, ili Kamov, onda se možda dobije cjelina Božidara Alića i razlozi zašto je on tako vulkanski, baš temperamentno uvijek istupao i za što se on bori. On se borio za slobodu, ono isto za što su se borili svi skupa, Hrvati, ali više nisu imali onda šanse kad se sve to počelo događati sa Hrvatskom, a nije se dobro događalo, mislim, i loše još i sada jako. Dakle, nisu imali šanse oni izaći na trgove da ih neko ne povuče, da ih neko pozove. Nitko ih nije zvao na trgove, a sami se nisu organizirali. Osim tih nešto prosvjeda što je bilo i tako, ali to je uvijek bilo tematski na neki način ti prosvjedi, ali nisu bili upravljeni prema općem stanju u Hrvatskoj. Dakle, to se nije vidjelo u međuvremenu. Još sam ja pitao isto gdje su zapravo studenti. Studenti su uvijek bili ti koji su se najviše bunili, koji su prvi prepoznali šta se događa, mislim, pa su izlazili na ulice. Sada ih nema nigdje, mislim. Ili su svi otišli izvan Hrvatske. Da. Idemo sad, dragi gledatelji, brzo na reklame. Imamo još malo vremena i dva pitanja za našeg gosta nakon reklama. Zakoračite u život. Tehnopaneli namještaj, najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Eto nas natrag u studiju Bujice, večeras govorimo o Božidaru Aliću, naš gost je gospodin Hrvoje Hitrec. Gospodine Hitrec, je li Hrvatska pod kulturnom okupacijom? Danas sam kad smo bili na posljednjem ispraćaju Boži Aliću, došao mi je jedan filmski producent, kaže, pa gdje su kamere, pa nema nikog. Ja kažem, naša je tu. Kaže, gdje je HTV? Kažem, ne znam. On kaže, Hrvatska je pod kulturnom okupacijom. Reci to danas u emisiji, pitaj svog gosta. Što vi mislite? Uopće nije, nije sporno. 95% kulturnog polja prekrivaju oni koji se ili neutralno odnose prema hrvatskom osjećaju, uopće mislim, ili su potpuno protuhrvatski nastrojeni. Ja tvrdim 95%, ne iz iskustva, naravno, 95%. Mislite na kulturni prostor? Na kulturni prostor, da. I oni imaju i svoje izvore, oni imaju svoje nekakve fondove iz kojih to izvlače novac. Oni koji su u tih preostalih 5%, dakle to smo mi, oni kubure kao
Je li negdje na rubu egzistencije u smislu te udruge ili to, mislim, ne dobivaju nikakav novac ili vrlo malo. Dakle, isto kao što se provodio Božidar Alić, je li, koji je bio vječno zapravo bez novaca, koji je bio u besparici. Tako da, opet se vraćam onoj mojoj tezi, postoje popisi još uvijek. Odnosno novi popisi napravljaju, mislim, gdje se kaže ova udruga može, ova ne može, ili ovo ime može ili ne može. Previše desna, ili je poludesna, ili je desni, a u biti je hrvatska. Centristička, ali je naravno hrvatska. Kao što su i ove desne udruge na kraju krajeva i takako hrvatske, prije svega hrvatske, ne? Ali svako se izražava na svoj način, a i za to smo se borili na kraju kraja. Mislim da je sloboda izražavanja, jeli, da to je ono bitno bilo. Ja sam, recimo, taj primjer, ja sam bio ministar informiranja tamo 1991. negdje proljeća. I tada smo donijeli zakon, nakon svih tih godina komunizma i to, prvi zakon o informiranju, ja sam ga branio u Saboru i obranio, naravno, gdje smo onda ukinuli verbalni delikt koji je bio na snazi, jeli, sve to vrijeme prije nas. Vraćali se sad? I sad se, ne samo da se vraća, sad se vratio na velika vrata, jel, kroz sve te isto klevete. I sad još predlažu novi zakon, pripremaju Nina Obuljen i ekipa, gdje će još više uvesti pod nekim drugim terminima upravo verbalni delikt. Da, to je još u postupku, mislim, ali... Sad je javna rasprava. Govori se i o tome. Prema tome, verbalni delikt se vratio u Hrvatsku na velika vrata, ponavljam. Ja sam imao i ta iskustva i na sudu i ovdje. A Božidar Alić je zapravo najbolji primjer posljedice uvođenja tog verbalnog delikta. Da. To znači, vi nećete njega kao u doba komunizma odvesti odmah u zatvor i na robiju i tako, mislim, ali onemogućit ćete ga. A još više njegov problem bio i taj, mislim, da on u nekakvim tim institucijama kulturnim, bez obzira, mislim, kakva atmosfera u njima bila, inače nikad nije mogao dugo izdržati, mislim. On je htio biti slobodni umjetnik. A danas u Hrvatskoj biti slobodni umjetnik, to znači biti slobodan od novaca, slobodan od svega što drugi imaju. Gospodine Hitrec, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, večeras u Bujicu posvetili smo Božidaru Aliću. Možda je naš gost večeras malo manje govorio, zvaćemo ga još, ima još tema, ali u svakom slučaju ovu smo emisiju bili dužni našem dragom prijatelju i ja je večeras neću zaključiti, niti odjaviti, nego će to učiniti upravo Božidar Alić. Ja znam samo da ljubim Hrvatsku iznad svih i svega. Hrvatska i Hrvati, Hrvatice i Hrvati su moja obitelj za koju bih ponovno stojim iza svake svoje riječi, ponovno žrtvovao život, dao život za Hrvatsku, za mog malenog Ratimira Mariju, koji me sada gleda, švrčao, za moju Sandicu. Ljubljene Hrvatice i Hrvati, gledali ste još jednu Bujicu iz studija Z1 koju prenose mnogobrojne lokalne televizije koje su puno, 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 daleko puno vrednije od takozvane nacionalne televizije koja je u biti udbaška. Hvala vam lijepo što ste nas gledali. Gledajte nas ponovno u srijedu. U srijedu smo ponovno s vama, to jest gospodin Velimir Bujanec i njegovi gosti. Živjeli!